Predzadnji dan mog života na moru. Skužila sam da vam nikad nisam objavila kako sam se spremala i ispričala koliko sam stvari morala baciti ili dati. Jer kad 9 mjeseci živiš na brodu i skupiš svakakve gluposti, najviše odjeću u mom slučaju, i onda to sve trebaš spremiti i složiti u doslovno 4 kofera sveukupno, nije baš najlakša stvar na svijetu. Ovo je vlogić mog predzadnjeg dana na moru, kad sam se spremala, pozdravljala sa brodom, slagala cijeli svoj život u 4 kofera i mentalno pozdravljala sa svojom kabinicom koju sam jako voljela. Sad sam evo na novom brodu koji ide po svijetu i sjećajući se ovog prošlog broda, jako je lijepo imati ove videe i prisjetiti se najljepših trenutaka i najljepših dijelova broda. Ovaj dan sjećam se da smo se dogovorili da ćemo popiti koktele skupa i nekako se pozdraviti, ja s mojim prijateljima u solarijumu. Najbolje prijatelje naravno da sam stekla u svom odjelu iz kazališta. A kad radiš ovaj posao, show često zna biti isti, odnosno moguće da ću nekad u životu opet igrati u istom showu. No problem je kad skužiš da nikad više nećeš ovaj show raditi sa ovim ljudima na ovom mjestu. Genijalna stvar kad radiš na kruzeru je da upoznaš toliko ljudi iz raznih dijelova svijeta. Ali naravno da ti ugovor ne traje za uvijek i da ja ne živim za uvijek na brodu i da tome svemu jednom dođe kraj. Stvarno ste zavoljeli mog najboljeg prijatelja Archija na ovom profilu. Archie je iz Engleske i već smo se tad predzadnji dan broda dogovorili da će mi doći posjetiti me u Hrvatsku na tjedan dana. Puno ostalih mojih prijatelja u kazalištu su ili Englezi ili Amerikanci. A jednom kad ti ugovor završi, prijatelji iz Amerike teško da ću brzo vidjeti. Zato smo se ovaj dan pozdravili, prisjetili svih lijepih trenutaka i svemiru zahvalili na svemu. Je li vama teško s prijateljima koji daleko žive? Ja mislim da ako je pravo prijateljstvo, da ćemo se vidjeti opet.